zato želim u Osijeku i u Osječko-baranjskoj županiji uputiti poruku biračima da ne rasipaju svoje glasove. U svakom slučaju biraju one koji su original, a ne one koji su blijeda kopija. Ja živim na hrvatskom selu i dobro razumijem hrvatskog seljaka i sve poteškoće sa kojima se susreće. I mnogi su mislili i radili u tom smislu da unište hrvatsko selo i hrvatskog seljaka, ali ja im poručujem ovdje iz Osijeka da mi to nećemo dozvoliti. Mi smo u biti među najsiromašnijima. Iza nas su samo Rumunjska i Bugarska. A ove države koje su ta 2004. bile ispod nas su u stvari iskoristile pametno taj snažan vjetar u leđa, to su europski fondovi jer je riječ o velikim novcima koje dobijete bespovratno. Nije svejedno ko će nas zastupati u Europskom parlamentu u Briselu i nije sve jedno s kolikom razlikom ćemo mi te izbore dobiti. Ali ta pobjeda nije samo pobjeda za europske izbore, to je pobjeda za sljedeću dinamiku političkih zbivanja u Hrvatskoj,